igramo u 20 sati protiv Rusije i predviđam čudo jer ćemo uz Božju pomoć pobijediti Ruse, ući u polufinale i za 7 dana u finale i biti prvaci svijeta. Jasno, uvjet je da se što više ljudi moli da bude u duhu sa igračima i da kao 12. igrač pokažemo da smo najkreativnija nacija. Kroacija, kreacija. Evo, to ako bude danas ostvareno, ova pjesma koju slušate, Zjalte, Jalte, može se oživotvoriti, da komponiramo nove, ljepše pjesme i ta znanja koja ćemo pokazati danas na terenu u Sočiju, prenesemo što prije u gospodarstvo i politiku, jer je sramotno da tako kreativan narod kao i mi ima tako loše lidere u gospodarstvu i politici, gdje smo na dnu Europe, a uvjeren sam da ćemo 14.7. biti primjeri i do 2020. godine da ćemo pokazati da ćemo predsjedavati Europom pola godine, a godinu dana kao predstavnica kulture, ali ne sa Rijekom Frlića i Obersnela, nego sa Rijekom, nego sa programom koji će spojiti sve najljepše, najpametnije i najpoštenije što Hrvatska ima, jer to je kultura, sinteza vjere, znanosti, umjetnosti kroz visoku tehnologiju. Neka živi Bog i Hrvati.